Nenad Bjelica je dobio otkaz u Dinamu, novi trener Dinama je Fabio Cannavaro. Kako je došlo do ovog velikog obrata u nedjelju na dan izbora predsjedničkih? Čekali smo rezultate, više one sa sjednice izvršnog odbora Dinama nego ove predsjedničke rezultate ko će biti novi predsjednik Hrvatske. Šta se to sve danas događalo u Maksimirskoj 128 i zašto je bilo to tako burno? Već od ranog jutra dobili smo informacije sa raznih strana da će Bjelica biti smijenjen. To je i potvrdila ova preskonferencija i ova izvanredna sjednica izvršnog odbora, jer vi da bi odmah imali ime novog trenera, jer gotovo Dinamo je danas objavio, sada malo prije je objavio da je otkaz dobio Nenad Bjelica i gotovo 5 minuta nakon toga da je Fabio Cannavaro novi trener. Znači to se već znalo, nije trebala nikakva sjednica izvršnog odbora, nego je to samo pro forme radi napravljeno, jer trebalo se iskoristiti ovaj dan da se dogovori sve sa Fabiom Cannavarom i to se vjerojatno i učinilo i onda kada se sve dogovorilo sazvana je ta kao sjednica izvršnog odbora i onda kao preskonferencija gdje se to sve objavilo. Šta se dogodilo, gdje je puklo? Zato što znamo da je nedavno Nenad Bjelica dobio povjerenje uprave Dinama, isto kao i sportski direktor Marko Marić. I sad, dobili smo neke oprečne informacije da je nastao sukob na relaciji Bjelica-Marko Marić vezano za transfer politiku koja bi se trebala dogoditi u ovome zimskom prijelaznom roku i tu je vjerojatno puklo. Znamo da Bjelica voli raditi po svome, ne voli previše da mu se petljaju u posao. Marko Marić ima neku svoju viziju, dosta smo ga kritizirali, govorili smo da po meni on nije sportski direktor za Dinamo, to i dalje mislim, apsolutno, no sada smo dobili odgovor i na to pitanje da je Marko Marić zaštićen kao lički medvjed i čak i u objavi Dinama stoji da je uprava kluba i sportski direktor Marko Marić su se odlučili zahvaliti Nenadu Bjelici. Tu se govori kao da je sportski direktor taj koji je donio isto tu odluku da se Nenad Bjelica treba maknuti. Tako da, eto, dobili smo još jedan odgovor. Da li će se Marko Marić u skoroj budućnosti maknuti? Mislim da ne. Mislim da je Marko Marić na toj poziciji jako zaštićen i mislim da nije on jedini koji kroji sportsku politiku kluba. I sad danas smo dobili na to odgovor. Dobili smo odgovor i na to kada je bila ona zadnja sjednica izvršnog odbora koja je trajala 10 minuta gdje je kao izglasano povjerenje obojici i Bjelici i Mariću, ali danas mislim da smo dobili konkretni odgovor oko toga i mislim da je uzaludno voditi bitke bilo kakve protiv Marka Marića, odnosno govoriti da nije on sportski direktor za Dinamo, jer to smo mnogo puta rekli i spomenuli smo sve te stvari koje nije dobro radio, koje loše radi, pa i sad ove nove stvari što se tiče novog zimskog prijelaznog roka gdje imamo neke situacije koje su nelogične, ali eto, izgleda da Marko Marić mora biti sportski direktor dok god je ova uprava i ova garnitura, tako da mislim da nema smisla više oko toga razglabati. Što se tiče novog trenera Fabia Cannavara, ne mogu govoriti i suditi unaprijed. Jedino je činjenica da Fabio Cannavaro je imao iznimnu igračku karijeru, znači legenda Real Madrida, Juventusa, talijanske reprezentacije, osvojio je to svjetsko prvenstvo. Ali što se tiče trenerske karijere, mislim da opet ću iskoristiti naslov onog videa da se srlja kao guske u maglu i Fabio Cannavaro nema neki trenerski renome, nema neko trenersko iskustvo. Vodio je Udinese u 6 utakmica, vodio je Benevento u 17 utakmica gdje ima manje od 1 boda prosjek osvojen po utakmici, Udinese u 1,5 bodova, radio je u Kini nešto, tako da kažem, nema nekog pretjeranog iskustva. Što se tiče
kao igrač, kažem, apsolutna legenda i sigurno je da s te strane igračima može predstavljati nešto, da imaju priliku surađivati sa Fabiom Cannavarom i mislim da se ovdje i opet srljalo i napravilo se kontra svega onoga što su rekli kada su dovodili Bjelicu. Tada se već spominjalo ime Fabija Cannavara i tako dalje i rekli su da misle da je najbolje rješenje neki trener koji poznaje uvjete u Hrvatskoj i sve. I sada, ajmo reći, su pregazili preko svega toga. Zapravo pregazili su preko onoga što su sami rekli. I Zajec i Marko Marić, kada su dovodili Bjelicu, da je Bjelica napravio neke pomake u igri, nije. Gledali smo gotovo identičan nogomet kao što smo gledali zadnjih godinu i pol dana, to smo već pričali, ali Bjelica je došao nakon par odigranih kola, prijelazni rok je završen, imao je utakmice srijeda, nedjelja, subota, uglavnom svaka 3-4 dana, rekuperacija, putovanja i sve, jednostavno ti tad nemaš vremena da radiš nešto konkretnije sa ekipom, a i morao si se poslužiti sa onim šta imaš, s time da si imao hrpu ozlijeđenih igrača. Nemojte me krivo shvatiti, nije da branim Bjelicu, ali to su sve argumenti koji govore da, mislim, čovjek je bio u jednoj nezavidnoj situaciji. Nezavidnoj situaciji. Ko je kriv za nezavidnu situaciju i za to da nije imao igrače za krucijalne pozicije nakon što je Dinamo osvojio prvenstvo i osigurao Ligu prvaka? Pa sportski direktor i sportska politika. Pa nije to kriv trener koji je doveden naknadno. Pa su se ozlijedili svi igrači i onda je, ne znam, morao krpati, nije imao s kim igrati i tako dalje. Uglavnom, kažem, ima tu stvari koje idu u prilog Bjelici, koje idu, ne znam, kao neki minusi Bjelici, ali mislim da najveći minus mu je bio, sigurno, što je ušao u konflikt sa sportskim direktorom koji je zaštićen kao lički medvjed od strane uprave, od strane predsjednika Zajeca i mislim da je to najveća greška Bjelice, zato se dogodila ova izvanredna pres konferencija, izvanredno zasjedanje izvršnog odbora, jer već to je krenulo jučer, vjerojatno taj neki fight između Bjelice i Marića oko pojačanja, oko igrača koje bi trebali dovesti i tu je negdje puklo i onda se to ekspresno, vjerojatno još jučer na večer krenulo rješavati, tako da se danas to napravi i objavi. Par dana je do početka priprema, zna se novi trener, sad, pitanje je koliko je on upoznat sa igračima s kojima Dinamo raspolaže. Mislim da apsolutno nema pojma. Treba će mu vrijeme za prilagodbu. Talijanski treneri su izgleda hit u Hrvatskoj nogometnoj ligi, imate Gattuso, Tramezzani je bio, sad Fabio Cannavaro, veliko ime kažem, ali ne kao trener. I mislim da je tu velika kocka bačena i da se srljalo opet kao guske u magli, ali eto, vidjet ćemo, kažem, ne mogu nikog suditi dok ne vidim rezultate i sve mi se čini da kao što se Marko Marić uči poslu sportskog direktora u Dinamu, da će Dinamo poslužiti i za životopis, odnosno CV Fabiju Cannavaru, gdje će se on učiti seniorskom nogometu, nekom malo ozbiljnijem, tako da eto, imam taj neki dojam, ali eto, neću suditi dok ne vidim rezultate i dok ne vidim kako će to izgledati. Zanima me samo ko će sad voditi sportsku politiku, kako će sad komunicirati trener i sportski direktor, da li će opet sportski direktor biti taj koji će dovoditi te strance, upitne kvalitete i sve i servirati to treneru koji će od toga onda morati napraviti nešto, skuhat nešto, po mogućnosti dobro, ako je ikako moguće, jel? To me zanima. Eto, to je to ovako iz prve ruke, video neki osvrt na ono što se događalo danas u Maksimirskoj 128. Mislim da ćemo se malo sutra tokom dana pozabaviti više sa ovom temom kada budem imao više informacija oko svega.
Bilo kako bilo, eto, vidjet ćemo ko će dolaziti od pojačanja, šta će Fabio Cannavaro tražiti, šta će zamisliti. Ono što sam nešto gledao je da preferira tu isto 4-2-3-1 formaciju sa jednim napadačem. Ko će biti doveden, šta će biti dovedeno, eto, moramo čekat, vidjet. Oglasio se i menadžer Lindona Selahija gdje je rekao da misli da bi Dinamo bio idealan klub za njega i tako da se tu opet otvorila neka šansa da bi Selahi možda mogao i u Dinamo, no trebamo pričekati još nekoliko dana i vidjeti kako će to sve funkcionirati. Ovo je sve sad samo onako rekla kazala i za prvu ruku video o ovim najnovijim promjenama u Maksimiru. Recite mi ljudi vi što vi mislite o ovome svemu što se danas dogodilo, o otkazu Bjelici, da li je trebao dobiti priliku da sastavi malo ekipu, jedan prijelazni rok i jedne pripreme, nije li trebao dobiti? Napišite mi slobodno u komentarima, također komentirajte mi novog trenera Dinama Fabija Cannavara i šta kažete na izbor tog trenera, te također da li vas iznenađuje što Marko Marić je ostao neokrznut unatoč svim pogreškama tijekom ljetnog prijelaznog roka pa tijekom ove polusezone gdje, ponavljam, on i gospodin Zajec su na predstavljanju rekli da misle da je Bjelica najbolje rješenje zato što je upoznat sa Hrvatskom ligom i svim. I sad na kraju to nije ispao. Pa me, eto, zanima i vaše mišljenje, da li mislite da je trebao proći ovako lišo, kako bi rekli, neokrznut unatoč svemu. I to je to, ljudi, za danas. Sutra, kažem, pozabavit ću se malo više sa ovom temom oko Dinama i ovim turbulencijama. Veliki pozdrav od Dede.